Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Danas 25. travnja u galeriji Starom župnom dvoru u Gorici s početkom u 20 sati bit će upriličen uskrsni kulturni događaj u organizaciji Bratovštine Svetoga Stjepana prvomučenika Gorica Sovići. A više o ovim događajima reći će nam naš današnji gost, gospodin Mario Bušić. Pa gospodine Bušić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i svim slušateljima vašega radija. Pa evo kažite nam koje ćete sve događaje upriličiti u sklopu ove uskrsne kulturne manifestacije. Znači, Bratovština Svetog Stjepana zajedno s Maticom Hrvatskom Ogromna Grude organizira ovaj događaj. Kao i proteklih godina, dakle, radi se o jednom događaju, jednoj manifestaciji Uskrs s Maticom Hrvatskom u Grudama. Bratovština nam izašla u susret, budući da to radimo u prostorijama Bratovštine, u galeriji koju je uradila Bratovština Svetog Stjepana prvomučenika Gorica Sovići, a večeras ćemo, evo, kako ste sami rekli, u 20 sati u galeriji u Starom župnom dvoru u Gorici imati dva kulturna događaja. Prvi je predstavljanje knjige pjesama pod nazivom Žrvanj autora Ivana Bitange Šujana iz Imotskoga i drugi je događaj otvorenje izložbe slika akademskog slikara Marijana Dadića iz Tramošnice, kod Gradačca iz Bosne, koji trenutno živi u Kelnu u Njemačkoj. Znači, ova dva događaja večeras u Starom župnom dvoru, svi posjetitelji imat će prigodu vidjeti, evo, i predstavljanje knjige i ovu izložbu slika. A tko će sve sudjelovati u programu? U programu će sudjelovati profesorica Mara Pezo iz Imotskoga, zatim gospodin Ante Šućur koji će kazivati pjesme iz ove knjige Žrvanj autora Ivana Bitange Šujana, a sami autor Ivan Bitanga Šujan. Nažalost, akademski slikar Marijan Dadić neće biti prisutan. O njegovim slikama ću kazati nešto ja, moja malenkost, a izložbu i ovu kulturnu večer će otvoriti načelnik općine Grude, gospodin Ljubo Grizelj. Evo, gospodine Bušić, hvala vama puno na odvojenom vremenu i što ste nas ukratko upoznali s ovim uskrsnim kulturnim događajem u Gorici. Hvala vama, pozdrav vama i svim slušateljima. Gost naših današnjih Vijesti Plus bio je gospodin Mario Bušić, s kojim smo razgovarali o uskrsnom kulturnom događaju koji će se održati u Gorici u Grudama u organizaciji Bratovštine Svetoga Stjepana prvomučenika. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok, a potom se vraćamo našem čestitarskom programu.